Medo Prljavko. U kućici za lutke živio je medvjedić Tedi, koji se nije volio kupati i prati. Zbog toga su ga drugi stanovnici kućice često ismijavali. Prljavko, ti si praščić, a ne medvjedić! Jednog dana svi su otišli na kupanje, a Medo se sakrio iza kauča. Voda je mokra, a sapun mi ulazi u oči i uši. Neću ići s njima. I onako mi je dobro. Mrkudno je mrmljao sjedeći u prašini. Kada je pala večer, svi su opet bili na okupu. Ali se nitko nije htio igrati s medvjedićem. Fuj, kako si prljav! Odskočio je od njega Zejko. Baš si neuredan, sve ćeš nas zaprljati svojim prljavim šapicama. Zgražala se lijepa lutka Dora. U redu, onda se neću igrati s vama. Potražit ću druge prijatelje. Tim se riječima Medo Tedi okrenuo od svojih prijatelja i uputio u šumu. Ali ni šumske životinjice nisu se htjele s njim družiti. Vidjevši ga onako prljavoga, odmah su se rastrčale po svojim rupama. Onda je Medo Tedi krenuo u polje, gdje je živjela krtica. Ti cijeli dan kopaš po zemlji. Dakle, posveti je sve jedno jesu li ti šapice čiste. Objašnjavao je Tedi krtici svoju ideju da se igraju zajedno. Krtica se naljutila. Ja radim u zemlji, ne valjam se u blatu. Uvijek se umivam nakon posla. Ti si prljavko, ja nisam poput tebe. Medo se rastužio i krenuo dalje. Za to vrijeme spustio se mrak i počela je padati kiša. Medo je shvatio da mora potražiti prenoćište. No budući da se s njim nitko nije htio družiti, nije se usudio kucati na vrata tuđih kućica i rupa. I tako je Medo odlučio prespavati u jarku, pokrivši se velikim listom lopoća da ga ne smuči kiša. Bio je mokar, tužan i prljav. Ujutro je kiša prestala i pojavilo se nježno sunašce. Medo je izašao iz jarka u kojem se tijekom noći skupila velika lokva vode. Kad je prolazio pokraj jezera, primijetio je da mu se smiju žapice. Kre, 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 kre. Što mi se smijete? Nije nimalo smiješno. Naljutio se Medo i pritrčao vodi. No čim je vidio svoj odraz, prestrašeno je ustuknuo. Iz jezera ga je promatrao nekakav strašan lik, sav pokriven sasušenim blatom. Kre, kre, kako si prljav. Čak ni sam sebe nisi prepoznao. Kre. Pucale su žabice od smijeha. Zar je to istina? Zar sam to ja? Tako prljav, strašan i neugledan. Sad mi je jasno zašto se sa mnom nitko ne želi igrati. Mozgao je Medo. Ako ostanem takav, uskoro ću se pretvoriti u ogromnu hrpu blata. Nitko mi neće htjeti prići i svi će me obilaziti u širokom luku. Brinuo se. I tako se medvjedić Tedi odlučio oprati. Baš tam, u šumskom jezeru. Žabice su mu donijele sapun i polijevale ga vodom. Medo se oprao i obrisao velikim mekim listom, te se uputio nazad u kućicu za lutke. Gledajte, gledajte, dolazi naš Medo Tedi! Sam je čisti lijep! Klicale su lutke i plišane životinje. Dođi brže k nama, igrajmo se zajedno! Svi su Tediju stiskali šapicu, grlili ga. A lijepa lutka Dora čak mu je poklonila svoju plavu vrpcu. Medo je svojim prijateljima obećao da će se uvijek prati,
i biti uredan. Svi su zajedno odlučili proslaviti čistoću. I zabavljali su se sve dok nije pala noć. Pao mišu lonac, dođe priči konac.